Evo, nalazimo se u boravku udruge osoba s invaliditetom Lokomoto i ovo je jedna od naših aktivnosti koje provodimo u sklopu tog godišnjeg programa Udruga Naš Drugi Dom. Kao što bi svi trebali vježbati u svom domu, tako i mi ovdje vježbamo, nažalost, samo jednom tjedno. Ali jednom tjedno više zbog toga što svaki dan nam je ispunjen nekim aktivnostima, tako da nemamo baš ni prostora za više puta tjedno vježbanja, ali evo, pored naših kreativnih, umjetničkih, uspijemo, kažem, evo, naći nešto što je nama prijeko potrebno, to je malo rekreacije. Sportu i rekreaciji posebno se raduju mlađi članovi ove udruge. Vježbali smo malo si umorim. Volim ja vježbat, ali ne baš toliko koliko ja mogu. Znači, ja mogu sat vremena i više ja ne mogu. Ja ne hodam ni ništa. Ali puno znači tjelesno. Da, puno to znači i puno mi to pomogne. Čula sam da se baviš nekim sportskim aktivnostima, čime se? Plivanju, boćanju. Kako ti ide plivanje? Kad si počeo plivati? Prije 4 godine. Koliko je teško plivati? Evo, za koliko si uspio proplivati? Meni ništa nije teško. Vježbam i to je jako korisno, barem jedan put tjedno. Ajde. A reci mi, se baviš osim vježbanja, udruzi još nekim sportom, rekreacijom? Boćanjem se bavim, nisam kod Dora. Dostićemo taj nivo Dore za jedno par godina, polako. Dora je uzor sigurno. Da, Dora je veliki uzor i poticaj svima nama da budemo bolji, jači i sve naj. Sportski dan, dan kreativne radionice, edukacije, druženja i to je tek dio popisa aktivnosti zbog kojih u udrugu Lokomoto njegovi članovi rado dolaze. Volim kreativnu radionicu koju imamo ponedjeljkom, radujem se svakom dolasku i stvarno mi je pokrenulo u meni nešto što jednu motivaciju da se osjećam korisna i da radujem se svakom trenutku jer ovdje smo zaista jako lijepo i dočekani, primljeni, idemo na koje kakve izlete, idemo na kolo i išli smo u Davor na prekrasne ribarske večeri. A u travnju su posjetili i Plitvička jezera. Unatoč kiši uživali su u razgledavanju našeg čuvenog nacionalnog parka. Sa malo zebnje smo otišli na taj team building s obzirom da smo imali predužbu da su Plitvička jezera kao nacionalni park neprilagođeni za kretanje osoba s invaliditetom. Međutim, susretljivošću osoblja uspjeli smo maksimalno vidjeti od Plitvičkih jezera što se moglo vidjeti. Oni su nam evo složili takav jedan plan obilaska gdje smo mi mogli vidjeti i velike slapove i sva jezera i sve. To je samo dokaz da kad se čovjek dobro pripremi i kada naiđe na ljude koji razumiju da puno toga možemo, ali moramo se pokrenuti. Dokaz da se puno toga može i iz Slavonskog Broda je i sportašica Dora Bašić, koja se nakon nekoliko medalja na državnoj i svjetskoj razini ponovno okitila titulom najuspješnije sportašice za osobe s invaliditetom grada Slavonskog Broda. A mi smo ponosni do neba, stvarno smo svi ponosni. S takvim zanimanjem i radošću pratimo njene uspjehe. Udruga Lokomoto najviše programa za svoje članove provodi uz pomoć projekata. Trenutno ih provode 5, a cilj je osnažiti osobe s invaliditetom, ponuditi im kvalitetnu podršku, sadržaj, potaknuti ih da unutar sebe pronađu snagu, samopouzdanje i novu perspektivu kako bi što više izjednačili svoje privatne i poslovne mogućnosti sa svima ostalima u zajednici.